Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite Blic vijesti. Smjena turista na Jadranu proteklog vikenda dovela je više od milijun turista. U dubrovačkim hotelima i privatnom smještaju gotovo pa da nema slobodnog kreveta. Kolovoz trenutno broji zaista odlične brojke. U odnosu na prethodnu godinu već smo na 90% više noćenja, odnosno ostvarenog turističkog prometa u odnosu na lani u istom periodu. Evo, jesmo primijetili to, kod nas ima puno više gosti nego prošle godine, i dosta stranci, ima isto dosta domaći ljudi iz Zagreba i okolice. I ponekad na večer i kafić je puna, nema, ljudi čekaju preko sva vrijeme da može sjest, na primjer. Jesmo smo skužili da ima Dosta stranci, baš ono, dosta. I kod nas je super, puno bolje nego prošle godine, puno više gosti. U suradnji s hrvatskim turističkim zajednicama u Hrvatskoj i Italiji, mladi influencerski par došao je u Dubrovnik kako bi promovirao i prikazao na svojim društvenim mrežama sve ljepote ovog grada. U razgovoru s njima otkrili su kako je to biti influencer, što izdvajaju kao prednosti, a što kao mane, te kako su se odlučili posjetiti baš Dubrovnik. Odabrali smo Dubrovnik zato što uspješno surađujemo s turističkom zajednicom i s hrvatskom turističkom zajednicom u Italiji. Tako da, eto, u biti Dubrovnik je bio njihov prijedlog. Ja sam bila u Dubrovniku prije 12 godina, tako da ne računa se, bila sam premala. Ali, eto, odlučili smo opet doći zato što htjela sam da on vidi malo moju Hrvatsku i odakle sam i sve ljepote koje imam ovdje. Još jedan toplinski val ovog ljeta je pred nama. Državni hidrometeorološki zavod izdao je narančasto upozorenje za toplinski val za Jadran, i to za sutra i u četvrtak. Dnevne temperature penjaće se i do 36 stupnjeva. Ne preživljavam. Pijem vodu i to je to, ništa više. U 8 dignem se ujutro, 7.30, u 8 sam na potpoljeli, do 9.30, doma spavanje, u 6 na kupanje ponovo. Do 8 i liječio toplinski udar. Pa evo, hladimo se malo u moru i s pivom i ide. Ima li u Dubrovniku slobodne postelje? Je li se dogodio overbooking? Je li ovakav scenarij bio očekivan ili su prognoze ipak bile pesimističnije? Sve su ovo teme o kojima u emisiji na dnevnoj bazi od 18 sati razgovaramo s našom gošćom Izabelom Šubić. U Dubrovniku generalno 27. do 28. fali smještajnog kapaciteta, to je istina. Nismo očekivali da će ga faliti u tolikom obujmu. Nekako ova sezona je svih iznenadila, nitko nije očekivao da ćemo imati baš ovakav boom od sezone. Događaju se i overbookings, i upravo iz razloga zato što jednostavno niti privatni iznajmljivači, niti nitko nije očekivao da će sezona biti u tolikoj mjeri. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj imamo 246 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 1177. Među njima je 189 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 17 pacijenata. Nažalost, preminule su dvije osobe. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 17 novih slučajeva zaraze COVID-19. Radi se o 8 osoba muškog spola i 9 osoba ženskog spola. 5 osoba je iz Metkovića, 4 iz Dubrovnika, 3 iz Konavala, 2 iz Kule Norinske, te jedna osoba iz Korčule, Opuzena i Ploča. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 28 osoba pozitivnih na koronavirus. U samoizolaciji su 532 osobe, a u posljednja 24 sata zabilježeno je jedno kršenje mjere samoizolacije, i to na granici. Vrućinama čini se nema kraja, temperature nastavljaju rasti i u narednim danima. Više u vremenskoj prognozi. Do kraja dana pretežno sunčano, mjestimice uz umjerenu naoblaku te vruće, najviša temperatura zraka uglavnom između 31 i 36, more na 27. Lapad i Gorica danas su mjerili 30, Gruži, Župa Dubrovačka 32, Mokošica i Cavta 31, Gruda 34 Celzijeva stupnja. Korčula i Ploče danas su na 30, Vela Luka 28, Mljet 26, Lastovo 29, Vidi Metković 32 Celzijeva stupnja. I sutra nas očekuje pretežno sunčano i vruće vrijeme, puhaće zapadni i sjeverozapadni vjetar, a na večer bura. Najniža jutarnja temperatura zraka od 21 do 26, a najviša dnevna uglavnom između 31 i 36 Celzijevih stupnjeva.
Poštovani gledatelji, toliko za sada u vijestima, opširnije o ovim, ali i o drugim temama u našim vijestima od 17.30. Budite s nama!